Dobar vam dan, poštovani gledatelji, i dobrodošli. Nakon što je za vikend detektirano 12 novih slučajeva zaraze koronavirusom, danas opet informacija o 7 novo oboljelih na području Brodsko-posavske županije. Ukupan broj zaraženih osoba koji imaju prebivalište u županiji od početka epidemije tako se popeo na 219. Aktivnih je slučajeva 43, u samoizolaciji 158 osoba. I Županijskog stožera civilne zaštite i nadalje pozivaju sve građane na dosljedno pridržavanje mjera te provođenje preporuka Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo s ciljem sprječavanja zaraze. Hrvatska će u sljedećih nekoliko godina dobiti 22 milijarde eura. Dio sredstava dolazi iz novog višegodišnjeg financijskog okvira Europske unije, a dio iz instrumenta sljedeće generacije koji je namijenjen lakšem oporavku od koronavirusa. Jedinice lokalne samouprave aktivno se pripremaju za povlačenje europskih sredstava, no da bi županija u tome bila što uspješnija, potrebno je uložiti dodatne napore na svim razinama. Toga su svjesni i načelnici općina, koji su već krenuli s pripremom projekata kako bi se, čim se natječaj otvore, mogli aplicirati. Mi smo već godinama orijentirani na EU projekte ili na financiranja, odnosno sufinanciranje naših projekata kroz razna ministarstva. I ja doista moram istaknuti da po tome zasigurno prednjačimo u prostoru Brodsko-posavske županije, jer tijekom 2017, 18, 19 i dijelom 2020. godine, ali najvišim dijelom 2019. i 2020. zato što su projekti bili u realizaciji, smo realizirali, odnosno odobreni za ukupno 13 projekata koji su sufinansirani europskim sredstvima. Zato kad govorim da prednjačimo, nije mi poznat podatak da jedna općina na području naše županije ima toliki broj projekata. Zaklada za pomoć učenicima i studentima i Caritas Požeške biskupije i ovoga su ljeta otvorili javni natječaj za stipendije za predstojeću školsku, odnosno akademsku godinu. Pravo natjecanja imaju učenici i studenti s prebivalištem na području Požeške biskupije. Prošle godine to je pravo iskoristilo njih više od 150. Natječaj traje do 30. rujna. Socijalni status obitelji iz koje dolazi učenik ili student jedan je od važnijih kriterija natječaja, što potvrditi može župnik župe iz koje kandidat dolazi. Prošle godine je to bilo oko prošle školske, dakle i akademske godine, oko 150 učenika koji su primali stipendiju preko zaklade Požeške biskupije, za što je biskupija svog proračuna izdvojila 500.000 kuna. Tome treba pridodati još i dakle, nastojanja biskupije koja pomaže također i djeci u katoličkim školama, bilo u plaćanju prijevoza, školske kuhinje, produženog boravka i tako. I zatim ono redovito funkcioniranje katoličkih škola, tako da negdje kad se crta neka podvuče, biskupija godišnje za ulaganje u mlade ljude izdvaja oko 3 milijuna kuna. Vrlo učinkovitu utakmicu pred kola županijskog nogometnog kupa odigrali su u Brodskom Vinogorju domaći Vinogorac i susjedni Graničar iz Brodskog Varoša. Pred nekoliko stotina gledatelja domaći su s 5-3 došli do pobjede, dok njihov prolaz dalje u županijskom kupu niti jednog trenutka nije dolazio u pitanje. Svi oni koji su došli na utakmicu nisu požalili iz razloga što su vidjeli čak 8 golova i pobjedu domaćina, nekoliko sjajnih golova na obje strane, puno prodora i dobrih proigravanja dvije ekipe, koje će se sasvim sigurno u svom natjecanju druge županijske nogometne lige skupina B boriti za visok plasman. Sve akcije domaćih kretale su se od sjajnog Marija Čubela, koji je kvalitetan igrač za ovaj rang natjecanja u kojem će igrati Vinogorac. To je igrač koji radi razliku na terenu te je svoju odličnu igru okrunio s 2 gola, od kojih jedan bio sa police terena. Također 2 gola za zelene postigao je Wilson Mučaj, dok se jedno među strijelce iz kaznenog udarca upisao Josip Čurić. Sva 3 gola za sastav iz Brodskog Varoša postigao je Martin Krpan. Bilo je stvarno puno pogodaka i bili smo jako zadovoljni kako smo igrali. Mislim, Mario, kako od kada je došao, nas je stvarno lijepo postavio na terenu. Sad igramo totalno drugačije od prijašnjih sezona. Mislim, utakmica za gledatelje je bilo savršeno, nema šta. Tako da, jednostavno, bilo je odlično igrati ovako nešto. Sada idemo dalje, idemo probati ići i dalje, pa gdje god završimo, super. Samo da igramo kako treba.
Danas djelomice sunčano i nestabilno. U drugom dijelu dana mogući su i jači razvoj oblaka i pljuskovi. Vjetar slab do umjeren jugoistočni, a najviša temperatura danas ide do 33. Toliko u pregledu vijesti. Budite i dalje uz informativni program. Lijep pozdrav!